Ovdje je bilo početno stanje cvjećarne i to je ova 3 metra. 1, 2, 3 metra koji je upurno. Ovdje se vide udar. Ovdje se vidi udar sa strane tende, se vidi udar i vidi se dokud je odgurao, vidi se da je zakačio i onu drugu tendu. Znači ovdje, kako prema navodima policije, ovdje je zakačena tenda i odguran je cijeli kiosk dok nije udaren u ovaj kiosk do. Tak da. Moje ime je Jurica Samrđić, znači u noći sa srijede na četvrtak sam imao poziv iz policijske uprave zagrebačke da mi se dogodila prometna nezgoda na Cvjetnom trgu i kao vlasnik obrta sam bio užasno zabrinut kad sam došao i uvidio stanje šta se zapravo desilo, što je prema navodima i riječi policije povučen moj kiosk u razmaku od 3 metra, što se nije nikada desilo. Moji ovdje imaju cvjećarnu već 50 godina, znači to se nije nikad desilo i to je stvarno nešto što sam ostao u šoku. Samim tim udarom u cvjećarnu je pukla i cijev, pa je bilo je vode skroz dole do Preradovićeve dok nije došao vodovod i zatvorio vodu. Šteta je ogromna, znači tenda, staklo, pod koji će se morati razbijati zbog te vode i samim tim ne znam uopće, u velikom sam šoku zbog cijele situacije koja se desila, jer ne pričamo o 3 cm, pričamo o 3 metra. To je ozbiljan razmak i ozbiljna šteta, tako da evo, nešto što stvarno prvi put sam vidio da uopće neko 3 metra može pogurnuti ovako velik objekt. Jel? Prema riječima policije koji imaju zapisnika koji još nije spreman, se radi o nekom teretnom vozilu ili nekom vozilu koji je zakačio i nije bio svjestan da vuče tu cvjećarnu koja se omakla 3 metra, jel? Što je stvarno nemoguće da se desilo. Jel?